Za početak idemo do zaštićenog Prukljanskog jezera na rijeci Krki uz koje bi se trebao graditi veliki kompleks s golfskim terenima, hotelom i luksuznim vilama te marinom. I dok u Skradinskoj gradskoj upravi ističu financijske blagodati projekta, znanstvenici upozoravaju na moguće štetne posljedice za jedinstven i dosad netaknut ekosustav. Kontaktirali smo i predstavnike investitora, poznatog britanskog poduzetnika iranskog podrijetla, no njihov smo odgovor mjesecima uzalud čekali. Da li je uopće primjeren golf bilo gdje, a kamoli na ovom zaštićenom prostoru blizu nacionalnog parka? Radi se o velikoj investiciji koja je na mnogim područjima diljem svijeta prouzrokovala ono čega se ljudi boje. Međutim, naša je zadaća, ne samo na nas kao grada Skradina, nego i naše županije pa i Republike Hrvatske, da taj utjecaj svede na minimum. U trenutku kada smo bolno svjesni klimatskih promjena, kada dakle vlada jako naglašava svoju predanost borbi protiv klimatskih promjena i zelenu tranziciju, treba u startu reći da ovakvi projekti su direktna negacija toga. Prukljansko jezero, dragulje donjeg toka rijeke Krke i susjed istoimena nacionalnog parka. Ovo područje zaštićeno je u kategoriji rezervata prirodnih predjela još 1968. godine radi svoje iznimne bioraznolikosti. Danas je to zaštićeni krajobraz i dio Europske ekološke mreže. U Natura 2000 staništu zabilježeno je preko 100 ptičjih vrsta, a našim monitorizima imali smo preko 700 biljnih vrsta, znači jedna iznimno velika bioraznolikost. I pod vodom se krije jedinstveni ekosustav u Hrvatskoj. Ne postoji područje koje sa sastavom organizama i sa bogatstvom nekih vrsta tako kao što je tamo. Na primjer, jedan žarnjak Veretilum cinomorium koji je organizam cirastog izgleda, dužine nekih pola metra, 75 cm, koji na muljevitom dnu gradi vrlo gusta naselja. Možemo ga naći samo tamo. I baš su ovdje prije 20 godina potencijalni strani ulagači poželjeli igrati golf, pa je teren za golf uvršten u županijski prostorni plan još 2002. Ulagači su ubrzo nestali, no izgradnja terena ostala je u planu do danas. Ucrtan na netaknutom kršu, većinom u državnom vlasništvu. Međunarodnim je natječajem vlada lani došla do novih investitora. A sve procjene idu u smjeru, s obzirom o kojem se zahvatu radi, o veličini da se radi od nekih 300 pa do 400 milijuna eura. I ne treba govoriti koji su pozitivni efekti takve investicije na lokalno gospodarstvo, od mogućnosti zapošljavanja većeg broja ljudi, od činjenice da takve investicije za sebe vežu iznimno dobre benefite za lokalni proračun kroz komunalni doprinos, komunalne naknade, kroz porez na potrošnju, a i kroz zapošljavanje, odnosno porez na dohodak. Vrtoglava vrijednost tog projekta na Prukljanu upućuje na dalekosežniji zahvat i otisak u prostoru od puke preobrazbe netaknutog krša u travnato prostranstvo s 18+9 rupa. Tih otprilike 200 hektara su podijeljene u dvije zone. Turističku zonu koja je nešto manja, ona iznosi 30 hektara, na njoj je predviđena gradnja hotela sukladno našem prostornom planu do 1500 ležajeva. Preostali dio je takozvana RGT zona od 160 hektara na koje su predviđeni golf tereni i na tih 160 hektara otprilike je i predviđeno 15 hektara za gradnju smještajnih kapaciteta, prije svega turističkih vila. Uzmimo da svaka vila može imati prostor oko 1000 do 2000 kvadratnih metara, tu može biti 100-tinjak takvih vila. Ekološki aktivisti povlače paralelu s projektom izgradnje golfskog terena na Dubrovačkom Srđu. Simptomatično da se uvijek biraju najbolje lokacije za izgradnju tih golf terena i to redom lokacije gdje bi inače po svim drugim pravilima bila zabranjena ikakva gradnja. Dakle, golf je tu u principu samo jedan način kako progurati megalomansku izgradnju gdje inače po nikakvim drugim pravilima ne bi bila dopuštena. Država je s ulagačima potpisala ugovor o realizaciji projekta. Dio zemljišta im prodaje, dio daje u najam na 99 godina te u koncesiju. I tek nakon što stranci postanu vlasnici i korisnici zaštićene prukljanske prirode, slijedi izrada studije utjecaja projekta na okoliš. Zakonski slijed je takav da investitor mora imati pravni interes na nekom području da bi krenuo u daljnju ishođenje sve dokumentacije, pa tako i studije utjecaja na okoliš, izrade idejnog projekta i onda dalje ishodovanje svih dozvola za građenje. Takav je jednostavno zakonski niz.
Mislite da ga treba mijenjati? Pa vjerovatno ga treba mijenjati. No struka tvrdi sam prostorni plan već sadržava velika ograničenja. Zahvatom se ne smije bitno mijenjati topografija samog terena. Postavljeno je niz ograničenja kod korištenja vode iz vodoopskrbe, odnosno zabranjeno je koristiti vodu iz vodoopskrbe za navodnjavanje golf terena. Investitor u budućnosti će morati sam osigurati vodu za navodnjavanje. Također morat će imati zatvoreni sustav odvodnje svih oborinskih drenažnih voda na cijelom području golfa. Neće smjeti graditi unutar 25 metara od obalne crte. Zanimljiva je to zadaća za buduće projektante. Ne narušiti krajobraz izgradnjom hotela i 100 vila. Da, ipak će se graditi i na obalnoj crti. Dobija se koncesija, ako se ne vara, na 50 godina za privezište u funkciji zone, jer radi se naravno o jednom turizmu koji je zapravo dodana vrijednost, koji privlači klijentelu veće platežne moći i gotovo da je nemoguće zamisliti jednu takvu investiciju na takvoj lokaciji uz jezero, praktički uz more, bez marine. Golfski se teren, stoji u prostornom planu, mora izmaknuti izvan osobito vrijednih poljoprivrednih područja. No prvi susjed budućeg kompleksa plantaža je obitelji umirovljenog generala. Na 30 hektara imam posađenih 4200 bajama, 1000 maslina. Još imam posaditi 3,5 hektara da zaokružim cijelinu. Ovo nam je obiteljski projekt u koji svi vjerujemo i veselimo se svakom malom napretku koji ostvarimo. Mi smo od početka išli na to da ćemo imati ekološku proizvodnju. Pa su djevičansku prirodu Prukljana kultivirali po vrlo strogim uvjetima. Umjesto netaknutog krša u susjedstvu će im sada biti teren za golf. Mogu gledati na taj projekt sa ekonomske strane i reći, fino, možda ću moći plasirati dio proizvoda visokoj razini gostiju i jednom zahtjevnom turizmu više klase. S druge strane, apsolutno da se to pitanje može kositi sa ekološkim pristupom koju ja imam na ovoj plantaži. U slučaju korištenja sredstava za kemijsko tretiranje površina golf terena, kad bi meni možda moglo doći neka količina do plantaže i zagaditi mi preko lista, se to može otkriti poslije u nekim inspekcijama ekološkim koje meni uzimaju uzor. Upravo tretiranje kemikalijama jedan je od glavnih argumenata protivnika izgradnje golfskog terena na Prukljanu. Koristeći se podacima sa sličnih kompleksa, šibenski je vijećnik izračunao godišnju količinu. Za ovo područje bi trebalo 120 tona kemijskih sredstava, što mislim da je suludo uopće na takav način raspravljati, jer ta kemijska sredstva ne zadržavaju se u samome tlu, nego praktički ulazi opet u pore, u ovom krševiti kraj i to će sve mi osjetiti na Prokljanskom jezeru, da ne kažem na cijelom toku rijeke Krke. Čuvari prirode pak strahuju, imalo bi to nesagledive posljedice. Jedan od problema koji bi se mogao tu dogoditi je takozvana eutrofikacija. Ako unosimo hranjive soli, doće do razvoja fitoplanktona, zooplanktona i na kraju ti organizmi kad uginu tonu na morsko dno. Može doći do takozvane anoksije, nedostatka kisika. Ako doće na nedostatka kisika na morskom dnu, uginut će većina organizama i potencijalno mnoge vrste bi izumrle zato jer bi se jednostavno promijenili ekološki uvjeti u tom vrlo nježno balansiranom ekosustavu gdje ti organizmi zauzimaju točno određene područja dubinska koja im apsolutno odgovaraju samo tu. Znači male promjene utjecale bi zapravo drastično na ekosustav. Znamo da golf teren treba puno umjetnih gnojiva i herbicida koji će ubiti sve druge biljke samo da ostanu trava. To je dosta teško spriječiti da ulazi u estuari i mislim da bi se to dodatno negativno odrazilo kako na sam zaštićeni okoliš i na prirodu u njemu, tako i na velika uzgajališta dagnje koja su smještena nizvodno. Mi imamo školjku koja se hrani tako da filtrira vodu. Sve što se u vodi nalazi, ta školjka filtrira. I sad ako imamo nekakve pesticide ili neke kemikalije ili slično nešto što se može koristiti u takvim nekim lokacijama i investicijama kao što je golf, mogu se stvoriti problemi. Opet kažem, možda i neće, ali evo, moramo biti oprezni jer tako nešto može nama napraviti totalnu štetu i da jednostavno se više uopće ne možemo baviti ovim našim poslom. Možda za spomenuti je i to što su te školjke koje se uzgajaju ovdje oduvijek. To znači da su one same odredile da im je ovdje dobar ambijent za njihov život.
ne možemo ići u realizaciju golf terena i govoriti da smo za neku zelenu agendu i za zelenu politiku. Na ovakvim slučajevima padaju sve maske. Ovdje se radi prije svega o oduzimanju prirodnih vrijednosti, radi se o grabeži resursa, dakle zajedničkih resursa, prostora, vode, prirodnih bogatstava. Mislim da bi u svakom slučaju trebalo zaustaviti taj projekt prije nego on odmakne u neku fazu u kojoj bi šteta nastala.